Grad Našice poznat je po raznim programima, projektima i aktivnostima koji su usmjereni na mlade. Mogu se pohvaliti i projektom jedinstvenim u Hrvatskoj, gdje upravo mladi oči u oči s gradonačelnikom raspravljaju o problemima te zajedno dolaze do rješenja istih. Stoga ne čudi da su na trgu obilježili Međunarodni dan mladih i posjetiteljima pokazali u čijim rukama svijet ostaje. Svi znamo dobro poznatu poslovicu, na mladima svijet ostaje. I to je uistinu tako. 2022. proglašena je godinom mladih. 12. kolovoza obilježava se i Međunarodni dan mladih, a sve s ciljem pružanja podrške mladima i isticanja njihovih velikih potencijala. Pa su tako i mladi Našićani u centru grada velikim sajmom pokazali s čim raspolažu i zašto se oni stariji ne moraju brinuti kada svijet ostane u njihovim rukama. Drugu godinu za redom obilježavamo Međunarodni dan mladih. Ovim putem čestitam svim mladima njihov dan. I ove godine smo napravili poduzetnički sajam, znači mladi poduzetnici i obrtnici okupili su se ovdje i prikazuju svoje proizvode, ono čime se bave, time potičemo i samozapošljavanje, pokazujemo i drugim mladima, posjetiteljima, čime se mogu baviti, na koji način, iz prve ruke saznati iskustva tih mladih. Evo, odlučili smo cijelu tu priču malo objediniti sa jednom radionicom za djecu, jer smatramo da i ti mladi imaju svoje mlade, pa da ih okupimo sve na jednom mjestu i evo, zadovoljni smo posjećeni su i nadamo se da će biti tako i do kraja večeri. Organizatori su uz sam grad, upravo Savjet mladih grada Našica i udruga Info, jer oni najbolje znaju što njihove vršnjake zanima. Pa su se tako na ovom sajmu mogla vidjeti razna umjetnička djela, prirodni proizvodi i inovacije koji su djelo upravo pogodite mladih. I svi oni imaju uistinu zanimljive priče. Znači, vratio se iz Njemačke, otvorio paušalni obrt uz poticaje HZZ-a. Sad će ušao sam u drugu godinu. Krenulo je tako što sam na faksu morao napraviti nešto sa mikrokontrolerom i onda smo ja i tata napravili Deltu 3D printer. I onda je to sve tu lagano se zakuhavalo od 3D modeliranja i svega. Bilo je i malo narudžbi koje kakih. I na kraju je došlo do toga da sam otvorio obrt vezano uz to sve. Pa evo, iskreno rekla bi, od kako znam za sebe da ono crtam od malih nogu sjedeći ispred televizije i ono gledajući crtiće i onda je preraslo tak eto u nekakav hobi koji sam kasnije razvila prema portretima, najviše hiperrealizam i isključivo olovka. Budući da mi je to nekakav hobi, po meni je to i bijeg od same stvarnosti, znači radim, ali ovo mi je jedna vrsta opuštanja i ono, ovog svijeta. Mislim da je ovo danas jedan jako zanimljiv događaj da povezuje društvo i grad, ljudi mogu vidjeti šta se sve događa i drago mi je što sam ovdje, što mogu izložiti ono što sam napravila. Grad Našice već je dobro poznat po tome da je uvijek tu za mlade. To dokazuju i kroz doručak s gradonačelnikom. Programom jedinstvenim u Hrvatskoj gdje mladi i sam gradonačelnik raspravljaju o problemima i stvaraju nove ideje kako bi Našice ostale grad po mjeri upravo njih. Za Našice mogu reći da je sigurno grad mladi gdje sa nizom projekata promoviramo mlade i stvaramo jedan otvoreni grad, pristupačan, da izvršna vlast bude direktno pristupačna mladima sa svojim prijedlozima. Evo, ovaj sajam je svakako i povodom 12. kolovoza, znači Međunarodnog dana mladih, koji je tamo od 1999. godine priznali Ujedinjeni narodi, gdje slavimo u biti mlade i naglašavamo ono da na mladima ostaje svijet i da to nije floskula, nego uistinu tako i mislimo.